Je bolje kad smo dobri ili kad smo zločesti? Kad smo dobri. A zašto? Eto zato što ne tučemo djecu, ne guramo se. Kad nam nešto kažu mama i tata, poslušamo ih. Znamo da su roditelji tu da odgajaju djecu. Oni se brinu i žele samo najbolje. No jeste li se ikada pitali pomažu li i nama naša djeca da nešto naučimo o sebi? Da bi bio dobar roditelj već malom djetetu, moraš jako biti prisutan sada i ovdje. I zapravo bih ja rekla da je to jedna psihoterapija kroz djecu, jer cilj svake psihoterapije i umijeća življenja je kako što više biti prisutan sada i ovdje. Sa laganim pogledom unaprijed, ali ne toliko da nisi ovdje. Jel? Mama Karmela ima 3-godišnjeg Kikija i 1,5-godišnju Saru. Iako su njih dvoje ekipa za 5, nesuglasica ponekad ima. Nas je zanimalo kako bi Karmela opisala sebe kao roditelja. Dosta stroga. Nepopustljiva, dosljedna. Iako su djeca dosta tvrdoglava, sin je tvrdoglaviji nego kćer, ali trudimo se biti dosljedni u onome što naumimo, ja i suprug. Karmela se drži postavljena granica, no nakon granice obavezno slijedi razgovor. Prvo odemo u sobu, jer jedino u sobi s njim mogu razgovarati. Seka ostane tu i onda sjednemo na krevet. On meni u krilo se zna zavući i onda ja njemu lijepo mazim ga po licu, zagrlim ga i ja njemu objašnjavam. Znači, to što si napravio, ok, ljud si, Seka ti je bacila igračke tvoje ili nešto slično napravila, ali ne smiješ ju gurati, ne smiješ ju tući, ona je mala, ona još ne zna, ona tebe puno voli, ona se s tobom želi družiti, igrati. A zašto su joj baš granice toliko bitne, otkrila je prisjećajući se vlastitog djetinjstva. Smatram da sam bila pod staklenim zvonom kao dijete, ali doslovno, jer tata je dosta bio strog, tako da jednostavno suzdržavala sam se, sputavao me u nekim mojim, ajmo reći, kako bi rekla, dječjim, bum, kad dijete neko bum napravi, znači glupost neku ili razbiješ nešto. Ja sam se doslovno bojala svog tate. Primjećujem da se moj Kristijan mene boji, jer sam naslijedila tu crtu od tate, malo strožeg odgoja. Žao mi je zbog toga, s jedne strane, jer bojim se danas sutra kad odraste da možda neće imati povjerenje u mene, znači zato što me se boji, možda mi se neće usuditi povjeriti neke stvari. Svi smo mi djeca naših roditelja i važno je toga biti svjestan, baš kako ne bismo ponavljali njihove greške ili baš zato da bismo iskoristili ono najbolje što smo dobili odgojem. I ono što je dobro, zašto ja volim raditi sa roditeljima i djecom, jer je roditelj zbog djeteta motiviran napraviti promjenu i često puta se onda pita kako da pomognem svom djetetu, a zapravo da bi pomogao njemu mora promijeniti nekakav svoj obrazac, način razmišljanja. I sad taj način razmišljanja je često vezan uz priče nekakve iz roditeljevog djetinjstva, kakve je imao roditelje i tako. I ono što je dirljivo, zapravo mi jako rano odlučujemo kakvi ćemo biti roditelji. Jer nema škole za roditelje. Jedina škola su nam naši roditelji, naše iskustvo i nekakvim automatizmom što je dobro, ponavljamo ono što je dobro, ali često puta stvari koje nam se zamjere, koje nas bole, jako rano pomislimo jednog dana kad ja budem roditelj, sigurno neću to raditi, neću biti tako, ne znam, strog, neću braniti svom djetetu, ništa. No jedno su želje iz djetinjstva, a drugo stvarni život. Upravo zato kroz našu djecu najbolje vidimo kakvi smo doista i je li odraslo ono malo dijete u nama. Karmela kaže kako ju je majčinstvo itekako promijenilo. Puno sam ozbiljnija.
kao cura, kao mlada, bila sam dosta neozbiljna, uvijek nasmijana. Sad sam jednostavno kao da sam zaboravila, kao da mi je to sve ono dosta obaveza, njih dvoje, pa kućanstvo, pa sve te posao, sve to jedno s drugim nosi, znači ti zaboraviš se nekad i smijati, a u biti bi više se trebali roditelji smijati, sreću pokazivati pred djecom, kako bi se i oni osjećali u tom okruženju sigurniji i znači mogli biti ono što u stvari i jesu.